Ja sam Ivan Maruš, osnivač tvrtke Includi Solina koja se bavi proizvodnjom pametnih klupa. Kada smo klupu opremili solarnim panelom, punjačem za mobitele i povezali s internetom, ona je postala pametna. Kada je povežemo 5G mrežom, ta ista klupa postat će genijalna. Zamislite klupu koja komunicira. Naša klupa ne samo da vam može pomoći da se brzo napunite i povežete s cijelim svijetom. Ona će postati dio Smart City revolucije i, na primjer, obavijestiti vas o lokaciji bike sharing bicikla ili za koliko vremena će vaša baterija biti puna. Te izračunati za koliko minuta ćete doći do najbliže biciklističke stanice i to sve dok ste u vožnji. Ako jedan takav objekt, kao što je klupa, može postati pametan, što li onda čeka mnoge druge uređaje kada se pokrene 5G tehnologija? Zamislite koliko će to pojednostaviti naše živote. Budućnost ne želimo predvidjeti, želimo je stvoriti s vama. 5G, svijet boljih mogućnosti. Hrvatski Telekom.